Gledate, ovo smo mi. Imam zadovoljstvo da vam predstavim nosioca liste Socijaldemokrate Ivan Brajović, Tivat Mora Bolje. Sa nama je Zdravko Mitrović. Dobrodošli. Bolje vas naši. Nekadašnji ste profesionalni sportista. Aktivno ste igrali rukomet za tivatski klub Partizan. Riječ o poznatom klubu sa višedecenijskom tradicijom. Pa me zanima, kakva vas sjećanja vežu za taj period? Hvala na pitanje. U svakom slučaju, to je sigurno u svakom čovjeku jedan od najljepših trenutaka kada se bavi sportom i svakako da me vežu najljepše moguće sjećanja i nešto čemu se uvijek rado vraća. Nekako današnje vremena me upravo posjećaju i na taj period iz prostog razloga što kad sam ja imao 18 godina i kada je Tivatski rukometni klub bio u usponu, bile su sankcije, bilo je jedno čudno okruženje. Danas isto nalazimo tako u jednom čudnom okruženju i siguran sam da je opet ovo sada kao već sportskog radnika jedan novi izazov za nas. Kao kad sam imao izazov kad sam igrao rukomet, tako je ovo jedan novi izazov obezbijediti novčana sredstva da taj rukometni klub i dalje živi. Ono što me svakako veže, to su prijateljstva, to je jedan naporan rad i jedna divna tivatska publika koja živi za rukomet. Zaista moram da pohvalim tivatsku publiku kao jednu od najboljih publika u Crnoj Gori i publika koja razumije rukomet. Ono što svakako mene još više veže za taj klub, a to je da kada sam prestao da se bavim aktivno, ja i moj klub smo osnovali ponovo klub, znači klub koji je bio maltene ugašen jedno godinu dana, osnovali na novo klub i prije dvije godine ono što ja i on nismo uspjeli kao sportisti, ja i moj klub, kuma, to je da budemo prvaci Crne Gore, rukometni klub Partizan iz Tivata postao prvak Crne Gore prije dvije godine i osvajač kupa Crne Gore. Znači ono što nismo uspjeli da napravimo kao sportisti, uspjeli smo da napravimo kao sportski radnici, on kao trener i selektor tog kluba, a ja u upravnom odboru tog kluba i to je svakako jedno zadovoljstvo i nešto što me ispunjava i kao čovjeka i kao sportistu. A na kojoj poziciji ste igrali? Pa ja sam lijevoruk, tako da sam igrao i lijevo krilo, desno krilo i desnog beka. To su pozicije koje pokriva lijevak. Tivat je grad u kome ste odrasli i u kome živite. Neko ste ko isto tako voli putovanja. Ako biste morali da živite u nekom drugom gradu ili državi, koje bi to mjesto bilo? I opet, šta je to iz Tivata što bi vam najviše nedostajalo? Pa dobro, ja sam nekako i poslom bio vezan za putovanja. Imao sam turističku agenciju i zaista često i dan danas putujem. Mislim da je i život jedan veliki put. I svakako da sam obišao mnoga mjesta kako u Europi, tako i van Europe, ali Tivat je nešto gdje ću se uvijek vraćati definitivno. Sad kad bih morao da biram gdje je to gdje bih živio, nekako, upravo sam jučer sa prijateljima pričao na tu temu, nekako mi je Španija zemlja koja je potpuno mi odgovara nekako i našem mentalitetu i zemlja koja je zaista jedna prelijepa zemlja skrivenih ljepota, i zemlju u kojoj bih možda pored Crne Gore, ali eto, kad bih morao da živim, živio bih to je ta druga zemlja, Tivatu. Prije svega, čemu bi se vratio Tivatu? Uvijek su to ljudi. Ja sam čovjek koji voli prije svega mala mjesta. Kada u jednom malom mjestu znate gdje ko danas sjedi u ovoliko sati, ko s kim pije kafu, znate gdje ćete koga sresti, a u svakom slučaju Tivat je izrastao jedan prelijep urban grad. U gradu u kojem možete da uživate u vožnji bicikle, gradu u kojem možete da se relaksirate, da idete na sport, gradu u kojem možete da boravite u sređene parkove. Tako da je to jedan zaista plejada stvari koje vas uvijek vraćaju Tivatu. Ali da ponovim još jednom, uvijek su to ljudi. To su moji Tivčanke i Tivčani, ljudi bez kojih ja ne bih mogao da živim definitivno. Kako se opuštate u Tivatu? Pa ja sam, ajmo reći, prepoznat kao čovjek koji je ljubitelj pored, znači, rukometa, ali sad sam već u neke godine kada ne mogu više da se bavim rukometom, ali to je svakako bicikla, uživam u vožnji bicikle i to je još jedna prednost Tivata. Uopšte Boke,
Boka idealna za bicikliranje, posebno za taj rekreativni dio gdje možete poći donjim putem do Kotora ili do Herceg Novog, nešto prelijepo, da zaista uživate u prirodi i da budete pored mora, to je cilj svih nas Primoraca, definitivno. Koliko često usvajate kritike drugih ljudi i da li vas to navodi da preispitujete možda sopstvene neke odluke? Pa definitivno uvijek možda čak i previše. Previše analiziram, potpuno sam otvoren čovjek i nisam onaj koji je tvrdoglav i zastupa samo svoje mišljenje i misli da je uvijek u pravu. Upravo suprotno, rado volim da čujem drugo mišljenje, rado volim da čujem mišljenje svojih prijatelja, jer znate u svakom poslu jednostavno situacije i okolnosti su takve da vi mislite možda da ste u pravu, ali da neko drugi sa strane vidi to drugačije. Ja zaista često puta prihvatam kritike mojih prijatelja, mojih bliskih saradnika, kako eto i u političkom, tako i u privatnom životu, u privatnom biznisu. Mislim da čovjek ukoliko ne prihvata kritike, ne vidi kritike kao dobronamjerne, da ne može da uspije. Tako da uopšte u svim segmentima života morate da preispitujete i svoje odluke i da prihvatate odluke ljudi koji su vam bitni, da prihvatate njihove kritike.